Kako bi se naše službe borile protiv terorističkog napada, pokazali su na velikoj vježbi u Stubičkoj Slatini. U akciju protiv međunarodne grupe terorista prvo kreću specijalci. Teroristi su ubrzo savladani, ali su prije toga uspjeli raznijeti dio zgrade u kojoj su sakrili plutonij i ostale kemikalije. U pomoć dolaze vatrogasci potpomognuti mehanizacijom koji gase požar, dok specijalni timovi dekontaminiraju pripadnika antiterorističke jedinice MUP-a. Ovom vježbom željelo se provjeriti jesu li sve hitne službe spremne djelovati koordinirano u slučaju terorističkog napada. Suvremeni terorizam je takav da niko u svijetu nije siguran. Dakle, nema nekog sigurnog mjesta za kojeg bi mogli reći tu ta opasnost ne postoji. Dakle, polazeći od jedne takve spoznaje, svi moraju se pripremati, svi moraju biti organizirani, jer upravo dobra organizacija pripremljena za takve događaje je nešto što djeluje preventivno.